U prvijencu Svetkovina autorica je probrala 25 priča koje kroz različita, prije svega ženska iskustva, govore o međuljudskim odnosima. Ta iskustva obuhvaćaju nekakve mračnu stranu općenito života, a pogotovo tog ženskog zrelog doba, jel'i, majčinstvo, bračna iskustva, preljubi itd. Svaki autor u sebi već nosi svoje teme, tako da nije bilo dileme o čemu će Magdalena pisati, kazala nam je. Otišla je u svoje selo kraj Žepča gdje je rođena i odrasla, te razgovarala sa ženama koje danas imaju preko 80 godina. Zabilježila je na papir njihove sudbine, napravila priče i žive likove. Još dok sam bila dijete, slušali smo te priče o ženama koje su zbog nekakve nesretne ljubavi, zbog neželjene trudnoće, počinile samoubojstvo, čedomorstvo. Sve to nekako bilo strašno, ali kao neka mračna bajka. I onda u toj nekoj zreloj dobi kad dođete, imate i vlastitu djecu i brak i možete razumjeti te žene koje su u to doba živjele. Onda nekako možete i pisati o tome. Ja sam počela kasno pisati te teme koje obrađujem i jesu za ovo doba u kojem ja pišem. Sa 25 ne možete obrađivati takve teme. Autorica je naslovila svoju knjigu prema istoimenoj priči iz ove zbirke koju smatra jednom od nježnijih. Riječ je o ljubavnoj priči koja govori o ženi koja je udana, ima dijete, živi u nesretnom braku i predaje se svijetu fantazije. Ona zapravo jedva čeka da svi odu spava, da svijet utihne, da se ona prepusti svojim mislima. Tu izmaštava muškarca svog života i osmišljava scenarije, najljepše scenarije koji se njoj mogu dogoditi. I zanimljivo je da i u tim scenarijima ona zapravo ne traži mnogo, traži samo malo ljubavi, dodir. I na neki način i u toj priči je naslov ironičan zapravo. To su njezine svetkovine, trenutak kad ona može biti sama sa sobom i zapravo to je jedino vrijeme kad ona može raditi što želi. To je jedino u njezinoj glavi. Ostali dio dana ona provodi brinući se za dijete, za muža, za stan i tako dalje. Magdalenin prvijenac je najbolji koji se pojavio u zadnjih 10 godina na književnoj sceni u BiH, Hrvatskoj pa čak i šire, kazao je urednik knjige Sejid Serdarević. Magdalena se pokazuje kao spisateljica vrsna koja vrlo dobro s jedne strane zna napisati priču, s druge strane stilski redundantna, kako bi kroz tu redundanciju, kroz zapravo minimalne rečenice probudila tu maksimalnu emociju koja se krije u svakoj od tih priča. S urednikom Sejdom slaže se i Josip Mlakić koji je u Senku Marić predstavljao knjigu. Kazao je kako je ovo jedan od najboljih debitantskih knjiga hrvatske književnosti. Magdalena, što je vrlo zanimljivo za jednog debitanta, ima već toliko dobro izgrađen stil da se njene priče mogu vrlo lako prepoznati. Ja sam bio u žiriju književne nagrade Zijed Zdravić koji je prošle godine dobila Magdalena, a natječaj anonimni. Ja sam nakon par rečenica prepoznao da se radi o njenim pričama, što je znak jednog književnog umijeća. Dakle, da netko već ima sa prvom knjigom izgrađen taj stil. Magdaleninu zbirku objavila je Zagrebačka Fraktura, a njene priče nastajale su prethodnih godina od kojih su neke dobile i nagrade na regionalnim festivalima. Knjiga se može kupiti u knjižarama u Hrvatskoj i Srbiji. Za sad još nije objavljena u BiH, ali može se naručiti online preko interneta.